SDS, PDP i DNS dogovorili su zajednički nastup na općim izborima iduće godine. Za to vrijeme radit će na dokumentu iza kojeg će stati svi, a koji će sadržavati viziju budućnosti Republike Srpske, poručuje predsjednik SDS-a Mirko Šarović. Kao i to da ćemo u narednom periodu raditi na tome da postignemo dogovor oko zajedničkih kandidata za inokosne pozicije koje se neposredno biraju na opštim izborima. To je izbor predsjednika Republike Srpske kao i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Upravo se Šarović spominjao kao jedan od kandidata za člana predsjedništva BiH, kao i drugi sudionik sastanka zastupnik Nebojša Vukanović, dok bi na poziciju predsjednika Republike Srpske mogli PDP-ovi Draško Stanivuković i Jelena Trivić ili SDS-ov Milan Milićević. Nezvanično poziciji premijera Republike Srpske najbliži je čelnik DNS-a Nenad Nešić. Nešić, kao i ostali sudionici sastanka, nije potvrdio tu informaciju. Kažu, rano je govoriti o imenima kandidata. Da će neko od nas biti premijer, pa prvo treba osvojiti pobjedu. Pobjeda se ne poklanja, nego se osvaja. Da bi neko bio premijer, trebaju nam 42 poslanika. Znači, sačekajmo novembar 2022. godine. Oporba u Republici Srpskoj ponovno je kritizirala novo zaduženje vlade Republike Srpske od 300 milijuna eura na londonskoj burzi po kamati od 5%. Kako poručuju, Republici Srpskoj to ne donosi prosperitet, nego je stavlja u katastrofalnu financijsku situaciju. Prije 7 mjeseci vlada federacije je izašla sa emisijom obveznica, gdje je bilo zainteresovano za kupovinu obveznica preko 90 milijuna konvertibilnih maraka. Oni su izdali 40 milijuna, znači skoro 15 puta manje obveznica na tržištu kapitala i po kamatnoj stopi, vjerovali ili ne, 0,85%. 6 puta manja kamatna stopa nego što su ovi banditi koji su to uradili od strane i podršku vladajućeg režima uradili kada je pitanje Republika Srpska. Takav kredit ni afričke zemlje se ne zadužuju. Svake godine će se vraćati prvo 5 godina 24 miliona maraka kamata, onda za 6 godina, za 5. godini moramo odjednom vratiti 600 miliona maraka. Dakle, da nemamo nikakvog duga, pitanje je da li bi mogli za 5 godina obezbijediti tih 600 miliona maraka. O političkim i ekonomskim temama koje su od ključnog značaja za Republiku Srpsku razgovarat će se na predstojećim sastancima sve do izbora iduće godine, kako bi osigurali najbolje kandidate koji će donositi najbolje odluke za Republiku Srpsku, poručili su sudionici sastanka na Jahorini.